Dakle, s jučerašnjim danom, a svaki dan sjedam sa timom energetičara, analitičara, inženjera i analiziramo što se događa na tržištima u Europi i svijetu. S jučerašnjim danom, temeljem postupaka javne nabave koje su provele jedinice lokalne samouprave, ugovaraju se cijene električne energije po cijeni između 2 i 3,5 kune u odnosu na prošlogodišnju cijenu od 40 lipa po kilovatu, dakle 5 do 9 puta manje. Jednako tako, reći ću vam kasnije u obraćanju, vidit ćete koliko je puta plin na današnji dan otišao gore. I moram reći odmah u uvodu da sve ovo što se događa, ovaj razmjer povećanja cijena od 5 i 10 puta je nešto što se ne da ispraviti više nekim kozmetičkim mjerama, uštedama, sad ćemo smanjiti energiju za 1 stupanj, odnosno temperaturu grijanja, ili ćemo voditi računa kad palimo ili gasimo svjetla. Ono što je bitno, što moram istaknuti, da istodobno Vlada Republike Hrvatske na čelu s premijerom Plenkovićem poziva da svi moramo podijeliti teret krize, te se hvali paketima pomoći vrijednima gotovo 5 milijardi kuna, povećanjem plaća i mirovina, moramo se pitati sljedećih nekoliko pitanja. Kako je to pomoć ukoliko podignete plaće za mizernih 4 ili 5%, a samo u lipnju inflacija iznosi 12,1%. Povijesno, najviša razina koju Državni zavod za statistiku, koji vodi te podatke, koju je zabilježio, dakle, kako je počeo raditi. Dakle, vrijednost naših plaća i mirovina nikada u povijesti nije brže padala nego sada u mandatu vlade Andreja Plenkovića. Kupovna moć svakog od nas, svih građana u Republici Hrvatskoj, je u slobodnom padu. Plaće i mirovine rastu 4%, cijene rastu 12%. Hrana raste 16,9%, prijevoz više od 20%. Da, dalo bi se naivno zaključiti, dobijemo više, ali kupiti realno možemo sve manje. Znači, kad se Andrej Plenković hvali kako su rasle plaće i mirovine 4%, to je točno. Ali njega nikad nećete čuti da se pohvali sa cijenama koje su porasle više od 12%. Ne pohvaljuje se s činjenicom da su građani, zahvaljujući politici njegove vlade, sve siromašniji. Udio hrane u potrošačkoj košarici Hrvata je 25,9%, dakle 26%, dok je na razini Europske unije 16,6%. Dakle, Hrvati za osnovne životne potrebe moraju izdvojiti značajno više od prosjeka EU-a, a vjerujte, to nije zato što Hrvati troše više hrane u odnosu na građane Europske unije, to je isključivo zato što je hrana, ali i središnja država u Hrvatskoj preskupa. Četvrto što promiče oku javnosti, pa čak i one stručne, je da nakon desetljeća visoke usklađenosti rasta cijena potrošačke košarice između Europske unije i Hrvatske, prvi put ove godine, dakle od travnja, se bilježi veliki disbalans, naravno ponovno na štetu građana Republike Hrvatske. Čak i to je pošlo za rukom vladi Andreja Plenkovića. Država se hvali, što je najveći apsurd, i molim vas da obratite pozornost na ovo, kako je samo od poreza na dodanu vrijednost u prvom polugodištu ove godine prikupila 4,3 milijarde kuna više u odnosu na isti period prošle godine. Tome još dodajte 600 milijuna kuna više po pitanju trošarina, gdje uglavnom prihod dolazi od pogonskih goriva. I sada se priupitajte, kako dijelimo teret krize ako država tako jako i tako puno zarađuje na poskupljenjima, dok svi mi ostali sve teže preživljavamo. Odakle državi više 4,3 milijarde kuna više od PDV-a? Tko je to platio? Pa mi, građani Republike Hrvatske, kupovinom svake kile kruha, svakog sapuna, litre goriva ili plaćanjem svakog računa struje ili plina. Plaćamo ne samo povećanu osnovnu cijenu tog proizvoda, nego plaćamo više i za porez. I zato nastaje ovih 4,3 milijarde kuna viška prihoda u pol krize. Kako dijelimo jednak teret ako jedni zbog poskupljenja jedva proguraju kroz mjesec,
dok vlada bilježi milijarde viška koje je uzela od građana, pa ih onda kao velikodušno dijeli.